Jedan poučan primjer se navodi da je u jednoj sredini, u jednom gradu, čovjek u mješini nosao vodu i prodavao, jer u to dobu u arapskom svijetu nije bilo vodovoda, nego je čovjek nosio na leđima mješinu sa vodom i prodavao i na taj način sebi obezbjeđivao opskrbu za život. Dok je on tako jednog dana hodao ulicom, dječice su oko njega trčala, igrala se i jedan od dječaka je uzeo iglu i njom probao njegovu mješinu. Za tog čovjeka je to bila velika šteta, jer kada se probije ta koža ili mješina, ne može se lako zakrpiti i dakle, veliku štetu nanosi njegovom poslu i angažmanu kojim se taj čovjek bavi. I čovjek je raspitao se, saznao je ko su roditelji djeteta i otišao se njima požaliti. Čovjek nije odmah htio napasti dijete, istući ga i kazati ti si kriv, nego se izdvojio sa svojom ženom i kaže joj: da li se sjećaš da smo nas dvoje išta pogriješili u svom životu prema Allahu uzvišenom, dok si ti nosila to dijete u stomaku, dakle dok si bila u drugom stanju ili nakon toga kada smo ga odgajali? Žena u prvi mah nije mogla da se sjeti ničega, kaže: ja ne sjećam se. I tek onda se dosjeti jednog na izgled beznačajnog događaja ili detalja i kaže: ja se sjećam da sam, dok sam bila u drugom stanju sa našim sinom, da sam išla u posjetu komšinici i plele smo, dakle imala sam igle u rukama, ona mi je nudila nešto od voća i međutim ja sam se stidila i u momentu jednom, dok sam ostala sama u prostoriji komšinice, izašla, ja sam iskoristila tu priliku i naranđa koja je stajala na dohvat ruke, uzela sam, ubola u tu naranđu iglom i iscijedila sebi soka iz te naranđe i vratila je nazad. Eto, kaže, odgovora na ponašanje našeg sina. Dakle, produkt grijeha koji si ti počinila u drugom stanju, dok si bila sa našim sinom, sad se reflektovao i odrazio na njegovom ponašanju, tako da je on iglom probao mješinu tog čovjeka koji je napajao prolaznike ili stanovnike te ulice. Mislim da ovaj primjer bi trebao podobro nas da potakne na razmišljanje, mi koji smo roditelji, kako smo hranili i kako hranimo svoju djecu. Mnogi savjetuju majke da nipošto dok su u drugom stanju ne konzumiraju pogotovo alkohol, ali i duhan, cigarete, da vode računa o zdravoj ishrani. Sve to, naravno, ljekari savjetuju da bi plod bio zdrav i da bi se zdravo razvijao u fizičkom smislu. Međutim, u duhovnom smislu je, dakle, vrlo značajno da prije svega roditelj poštuje Allahove propise, da bi nakon toga se to pozitivno reflektovalo i na našu djecu i na našu porodicu. Nadalje, važno je da djeci svojoj pomognemo i priuštimo da steknu dobro obrazovanje, jer prva naredba kuranska je bila ikra, uči, čitaj u ime gospodara tvoga koji stvara. Uči, plemenit je gospodar tvoj koji poučava peru, koji poučava čovjeka onome što ne zna. I u ovom dijelu halaka l'insane min alaq, uči u ime gospodara toga koji stvara čovjeka od zakvačka. Dakle, od prvog tog trenutka kada čovjek već postaje i dolazi na ovaj svijet, značajno je da shvatimo da su sve te etape vrlo bitne i kroz obrazovanje i odgoj s Allahovom pomoći, onda će i naša djeca, shvatajući važnost i vrijednost svoje uloge, ako Bog da sutra biti dobri prije svega unutar svoje porodice, poštovat će svoje roditelje, bit će im poslušni onome u čemu je poslušnost Allahu Đelešanuhu, bit će korisni članovi i zajednice u kojoj žive i u konačnici bit će korisni za cjelokupni ljudski rod. A to je i upravo intencija i poruka naše lijepe vjere dini Islama. Da kroz odgoj i obrazovanje imamo pametne, uspješne,
odgojene, svestrane, mlade osobe, sposobne da se uhvate u koštac sa svim potrebama i dunjalučkim izazovima i da na taj način znaju gdje usmjeriti svoju snagu i kako se ponašati. Ukoliko ispune roditelji svoju obavezu prema djeci, inša Allahu ta'ala i djeca će dobiti svoja prava i na taj način sutra će se smjenom generacija desiti oni i dogoditi oni pozitivni pomaci, tako da ćemo imati i obrazovanije i odgojenije generacije nego što su one prethodne, računajući s tim dakle da su oni stekli i iskustva i spoznaje svojih prethodnika, ali kada sve u to ukomponuju i svoje iskustva i svoje spoznaje, to je onda napredak još jednu stepenicu i da ćemo i mi kao ljudski rod, inša Allahu ta'ala, ići naprijed.